Zdravo, ja sam Aleksandra i danas pravimo štrudla hljeb. Ulazi moja mlađa djevojčica u kuhinju i kada je vidjela ovaj hljeb kaže: Mama, pa kakav je sad ovo hljeb? Ona zna da je zaista pravim razne vrste hljebova, ali ovaj još uvijek nije vidjela. On se pravi od bijelog i integralnog brašna, tako da podsjeća na štrudlu, ali u stvari nije štrudla, već je običan hljeb. Pogledajte vi kako to fino izgleda. Hajmo mi na pripremu, vidjet ćete kako je zanimljivo, a na kraju vas čeka ne samo recept za ovaj hljeb, već i recept, to je način kako da napravite dvopek od ovog hljeba. Dvopek koji zaista izgleda onako zanimljivo i privlačno. Pripremite 2 zdjelice brašna, u jednoj zdjelici 300 g bijelog pšeničnog brašna, u drugoj zdjelici 300 g integralnog pšeničnog brašna. U brašnu napravite malo udubljenje, tu stavite 3,5 g suhog kvasca, također u drugi dio brašna 3,5 g suhog kvasca. Koristim kesicu od 7 g suhog kvasca, tako da je podijelim na 2 dijela. Ovdje sam pripremila pola litre vode i malo vode stavite u kvasac i također u drugu zdjelicu. Stavite od 5 do 6 g soli u brašno, ali ne direktno u kvasac. To znači 5 do 6 g soli u jednu zdjelicu i u drugu zdjelicu. Ovo ostavite sada 5 minuta samo da se kvasac rastopi. Nakon 5 minuta prvo počnite mijesiti bijelo brašno. Dodajte malo tople vode u zdjelicu i počnite mijesiti tijesto. Ja sam u svakoj zdjelici iskoristila otprilike 200 ili 220 ml vode i to vam sve zavisi od vrste brašna. Umjesite tek toliko da ne vidite više brašno. Tako. Sada krećemo sa crnim brašnom. Dodajte ovdje vodi. To bi bilo to. Ja sam potrošila oko 420 ml vode. Znači vidite koliko vam je vode potrebno. Svako brašno je drugačije. Ja vam mogu reći koliko sam ja potrošila, ali vidite, potrebno je samo da vam tijesto ne bude tvrdo. Znači potrebno je da bude ovako meko. Ovo ostavite samo da oko 15 minuta da se gluten razvije i onda ćemo tijesto premijesiti. Nakon 15 minuta možemo da premijesimo tijesto. Ovako, vidite kako je ono sada postalo glatko. I premijesite ga samo nekoliko puta, tako da vidite da ste dobili jednu finu i glatku masu. I isto uradite i sa ovim integralnim tijestom. Premijesite samo ovako. Kad vidite da je ovako glatko, samo ga ostavite u zdjelicu. Ovo sada pokrijte i ostavite da nadođe na sobnoj temperaturi oko 45 minuta, u stvari zavisno koliko vam je toplo u prostoriji. Ako je toplije, tijesto će narasti brže. Sada možemo oblikovati hljeb. Tijesto podijelite na 2 dijela. Podijelimo ovako. Ako se vama tijesto lijepi za radnu površinu, možete staviti malo brašna. Sada ćemo podijeliti i ovo integralno tijesto na 2 jednaka dijela i ovo tijesto također oblikujte u kuglicu. Uzmite malo brašna i pospite po radnoj površini. Uzmite bijelo tijesto i razvucite ga koliko je moguće. Ja ću uzeti oflagiju. Ovako, razvucite ga malo, stavite sa strane i onda razvučete i ovo crno tijesto. Tijesto je u ovom slučaju potrebno da onako baš fino pritisnete tako da izađu svi balončići iz tijesta, da vam poslije hljeb ne bi bio onako malo deformisan. Kada je tijesto ovako, znači ne kad je zalijepljeno za radnu površinu, već kada je ovako samo bez otpora, trebalo bi da bude ovako dužine oko 25 cm i širine oko 20 cm. Isto tako i ovaj drugi dio. I sada ćemo preko bijelog dijela staviti crni dio. I znači tu neće biti štrudla, već će izgledati kao štrudla. Pažljivo umotajte, to jest urolajte. Znači baš da onako, da ima što manje balončića vazduha. Ovdje gdje je ovaj kraj, ovako samo malo zalijepite prstima. Ovo ću staviti u tepsiju. I ovako nastavljamo i sa drugim dijelom tijesta. Tijesto sada pokrijte i ostavite da nadođe na sobnoj temperaturi oko 45 minuta, zavisno od toplote u prostoriji.
Kada je hljeb nadušao, premažite ga uljem i pecite na 200 stepeni oko 20 minuta i ako želite da vam se hljeb zarumeni, pojačajte temperaturu na 250 stepeni i pecite još 5 minuta. Dragi moji, evo, naš hljeb je gotov. Pogledajte kako lijepo izgleda. Lijepo se zarumenio. Sada ću ga samo još mrvicu premazati uljem. Hljeb prekrite salvetom i ostavite bar 15 minuta da se ohladi. U stvari ja ću prekriti sa 2 salvete. Dragi moji, pogledajte vi ovu divotu. Pogledajte kako ovaj hljeb lijepo izgleda. Šta da vam kažem? Baš prava divota. Ovo je običan hljeb, napravljen sa vodom i brašnom, baš onako kako hljeb treba da bude. Ali ono što je zanimljivo kod ovog hljeba je to da u njemu imamo i integralnog i bijelog brašna, ali da je baš ima ovako zanimljiv izgled. Da biste napravili dvopek, isjecite hljeb na što tanje šnite. I kada ste hljeb isjekli na tanke šnite, poredajte ga ovako u tepsiju i sada pecite, to jest sušite na 180 stepeni od 10 do 15 minuta, zavisno od jačine pećnice. I evo, dragi moji, dvopek je gotov. Pogledajte ovo. Moglo bi se samo ovako jesti. Baš je odlično. Ako vam se ovaj video sviđa, ostavite mi jedan like ili komentar, a za ostale recepte posjetite moj kanal na YouTube. I na kraju, naravno, buon appetito!